Nogometaši Cibalije s današnjim danom završavaju sa zimskim predahom. Prva prozivka, ujedno i početak priprema za proljetni nastavak prvenstva, zakazana je za sutra u 13 sati. Obavit će ju novi trener, Austrijanac Peter Pakult, 58-godišnji Bečanin kojemu se na sutrašnjoj prozivci, najavljuju iz kluba, neće pojaviti četvorica igrača iz prošlojesenskog saziva. Brazilac Thiago još u prosincu napustio je Cibaliju, a sporazumni raskid ugovora sada su zatražili i dobili Perica Šare i Mile Zelenika. Sutra neće doći ni Jure Jerbić, koji je svoj izostanak opravdao medicinskom dokumentacijom. Momčadi će se priključiti naknadno. Na šahovskom turniru u Bošnjacima, tradicionalnom i međunarodnom, borba za prvo mjesto bitno se zakomplicirala. Dva kola prije kraja, čak sedmorica igrača imaju po 5,5 osvojenih bodova. Najbolji dodatni kriterij među njima ima osječki velemajstor Zoran Jovanović, inače član Riječke Liburnije. Preostala šestorica s istovjetnim učinkom su Nenad Ferčec, Blažimir Kovačević, Miroslav Žufić, Sven Tica, Slavko Rosić i Jadranko Plenča. Najbolji predstavnik Vukovarsko-srijemske županije nakon 7 odigranih kola je Josip Stočko, član šahovskog kluba Vinkovci, koji na 8. mjestu predvodi skupinu od čak 17 igrača s 5 do sad osvojenih bodova. Upravo je u tijeku 8. kolo, a posljednje 9. prema svemu sudeći odlučujuće, na rasporedu je sutra s početkom u 10 sati.